članovi odbora iz SDP-a su zapravo suzdržani što se tiče samog izvješća za 2020. godinu zbog četiri stvari, dakle, koje po nama nisu dovoljno dobro razjašnjene ili iskomunicirane. Prva se tiče zapravo, govorimo o 2020. tiče se o odnosu prema migrantima, znači što ste više manje svi upoznati s tim, i o zapravo parlamentarnim skupinama iz Europskog parlamenta, isto tako i udrugama za zaštitu prava migranata, isto tako za zaštitu onog što je temeljno ljudskog dostojanstva, gdje je Hrvatska zapravo u jednom trenutku i stavljena, reći ću, u određenu europsku državu koja se nehumano ponaša prema migrantima. Druga točka gdje smo također izrazili određeno neslaganje je jedna crtica, ću reći, koja se tiče naglog umirovljenja gospodina Dubravka Novaka, a to je povezano sa onim slučajem Josipe Rimac. Treća stvar tiče se zapravo odnosa prema dark webu i cyberkriminalu i rastućeg, da tako kažemo, bulinga, osobito prema srednjoškolcima, a što je u doba pandemije, dakle, još više izraženo nego prije, i na našu žalost svih nas, mislim da će se to i razvoj informatičkih tehnologija nažalost i nastaviti. A o četvrtoj stvari, a tiče se zapravo djelomične sistematizacije policijskih uprava, koja nije napravljena po našem sudu u pravo vrijeme i na pravi način, će više reći moje kolege, dakle, saborska zastupnica Sanja i član vanjskog odbora, saborskog odbora, ujedno gradonačelnik Pregrade, Marko. Evo, izvolite.